izbori za Europski parlament 2014. Dobar dan, poštovani slušatelji. Želim vam Milena Jukić-Ugrin. U idućih 10 minuta predstavit ćemo Hrvatsku demokršćansku stranku, a naša je gošća Dubravka Šuica. Gospođo Šuica, dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav slušateljima. Možda malo neobično, svi vas znaju kao članicu HDZ-a. Pa Hrvatska demokršćanska stranka je članica naše koalicije i danas sam u njihovom terminu, ali naše vrijednosti su iste, zastupamo iste ili slične vrijednosti i stoga ću ja danas predstaviti ovdje našu listu. Kako moram postaviti svim kandidatima ista pitanja, tako i vama, iako ste vi već u Europskom parlamentu, što vas je motiviralo da se kandidirate na izborima za Europski parlament? Pa u svakom slučaju već sam 10 mjeseci u Europskom parlamentu, u prošlom sazivu, još uvijek saziv traje do 1.7. i želim nastaviti započeti program ili započeti projekt, a naš program se zvao Hrvatski glas u Europi i 10 mjeseci nije bilo dovoljno vremena da bismo na neki način realizirali sve ono što smo tamo zacrtali, a inače me zanimaju europske teme jer sam u svoje vremeno bila i potpredsjednica Odbora za europske integracije u vrijeme dok smo imali pregovore i dio svoje uvjetno rečeno karijere sam posvetila europskom projektu. A kako biste građanima objasnili važnost Europskog parlamenta? Znaju li oni dovoljno o njemu? Nažalost, hrvatski građani nisu dovoljno upoznati, to je smatram veliki problem Hrvatske i stoga smo mi svih ovih 10 mjeseci, ne samo sada u kampanji, ovaj mjesec dana proveli hodajući po Hrvatskoj, govoreći s građanima, dijaloge vodili, otvarali izložbe, okrugle stolove, tribine, htijući građanima približiti važnost Europskog parlamenta. Ono što građani ne znaju, ne želim podcjenjivati, dakle ne znaju svi građani, radi se o tome da je skoro 70% zakona, direktiva, rezolucija koje se donose u Europskom parlamentu su ujedno i nacionalne i moraju se putem Hrvatskog sabora prenijeti ili transponirati u hrvatsko zakonodavstvo i po tim zakonima mi već živimo. I to je ono što, a postoji onih 30% koji su po načelu supsidijarnosti ostavljeni nacionalnim državama da same odlučuju. Stoga mi smo svojom voljom na referendumu ušli u Europsku uniju i mi smo punopravna članica Europske unije i vrlo je važno da građani sudjeluju na izborima i da daju svoj glas, da na taj način se izraze oko onoga što misle o tom velikom projektu, ali i što misle o trenutačnom stanju u Hrvatskoj. Koji su prema vašemu mišljenju gorući problemi Europske unije? Pa gorući problem trenutno Europske unije je nezaposlenost mladih, ali taj gorući problem je ujedno u Hrvatskoj velik, jer kad uzmete da jedna Njemačka ima samo 7% nezaposlenih mladih, da je jedan Austrija 9%, a Hrvatska 53%, onda vam je jasno da je to jedan ogroman problem, ali i u drugim zemljama Europe je to problem. Iz toga je, ima institut koji se zove Jamstvo za mlade, koji Europska komisija, odnosno Europska unija, nudi zemljama članicama za pomoć pri zapošljavanju. Hrvatska je iz tog instrumenta dobila 66 milijuna eura kao pomoć za zapošljavanje, za vježbeništvo, za prekvalifikaciju i tako dalje. Međutim, nažalost, taj novac se još nije počeo trošiti jer Ministarstvo rada nije još utvrdilo kriterije, odnosno komisija još nije evaluirala kriterije po kojima će se taj novac trošiti u 2014. i 2015. godini. Smatram da to je jedan veliki propust aktualne vlade jer postoji instrument, Europa ima odgovor na svako pitanje. Kako vidite budućnost Europske unije? Smatrate li da se treba ići u smjeru čvršćeg povezivanja država članica nekoga oblika federalizacije ili podržavate jaku ulogu država članica slabavijom europskom poveznicom? Podržavam jaku ulogu država članica, smatram da države trebaju zadržati svoju samostalnost, svoj identitet, međutim vrlo su važni neki zajednički europski zakoni poput bankovne unije, poput evo imate sad roaming, od 2015. donijeli smo odluku nema roaminga, svim zemljama isto, imate zajedničko europsko tržište, dakle puno je prednosti koje treba poštivati, ali treba državama članicama, kao što sam u prošlom pitanju odgovorila, 30% je ostavljeno državama da odlučuju o elementarnim pitanjima koji se tiču identiteta i pripadnosti određenoj naciji, pa tako i Hrvatskoj. Bojite li se koncepta simetrične federacije Europske unije koji će još više povećati razlike između bogatih i siromašnih članica? Sjetimo se primjera Grčke. Ako pogledate, svaki moj govor u Europskom parlamentu je počeo s time, ne želimo Europu sjevera i juga, ne želimo Europu Schengena i ne Schengena, želimo Europu eurozone i ne eurozone, želimo Europu jednakih šansi i Europu jednako razvijenu. Iz toga ovi fondovi o kojima se stalno govori ovih dana zovu se kohezijski i oni upravo služe zato da bi se jednomjerno razvila Europa, ali i Hrvatska. Europski parlament daje suglasnost na članstvo novih država u Europskoj uniji. Kako gledate na politiku proširenja?
Pa politika proširenja u ovom trenutku mora biti potpuno otvorena jer smo sada i mi punopravna članica i govorim u ime te europske Hrvatske. Europa je umorna od proširenja, bez obzira što mi smo se predstavljamo i želimo biti most prema jugoistočnoj Europi. Međutim, po onome što vidim iz višegodišnjeg financijskog okvira, to je europski proračun sedmogodišnji, iako predsjednik Srbije Vučić kaže da će ući 2018. taj proračun smo donijeli do 2020. Iz toga ne proizlazi da će iti jedna zemlja, dakle proračun nije ogledalo jedne politike, ne proizlazi da će iti jedna zemlja pristupiti Uniji u sljedećem sedmogodišnjem razdoblju. Hrvatska je sretnica što je uspjela sama ući ne na valu kao što su ušle ove srednjoeuropske zemlje, kao što su ušle Rumunjska i Bugarska, dakle sami nakon ispunjenja kriterija i očekujemo od svih zemalja iz našeg susjedstva da će ispuniti kriterija, će proći put i doći do onoga što Europska komisija, Europska unija od nas traži, s posebnim naglaskom na Bosnu i Hercegovinu kojima želimo pomoći, ali i oni moraju proći put koji je predviđen europskim kriterijima. Na neki način mogu smatrati da ste odgovorili na moje pitanje, podupirete li članstvo susjednih država? Podupiremo, mi smo most prema jugoistočnoj Europi, nama nije svejedno što se događa na hrvatskim granicama. Vi morate znati 1300 granice Hrvatske sad prema bivšim zemljama Jugoslavije je granica Europske unije i nije svejedno ni Uniji što se događa i zato je vrlo važno da se i te zemlje integriraju, ali naravno po kriterijima koje svi moraju proći. Zastupnici u Europskom parlamentu predstavljaju sve europske građane. Hoćete li se u svojemu radu više posvetiti opće europskim temama ili nacionalnim prioritetima? Pa moram vam priznati da s obzirom na stanje u Hrvatskoj još uvijek su nacionalni prioriteti broj jedan, ali mi zastupamo sve europske građane i već smo sada sudjelovali u mnogim temama, ali naravno uvijek je prednost Hrvatska i uvijek se na te teme nastavimo fokusirati kao što je poljoprivreda, ribarstvo, kultura, naša vanjska politika, puno je tih tema u kojima smo sudjelovali. Vrlo su heterogene i kompleksne, ali su i vrlo otvaraju prostor za kreativnost i za djelovanje. Postoji pitanje koje zapravo moramo postaviti svima, ali ono je u ovom slučaju gotovo bespredmetno. U Europskom parlamentu ćete se priključiti, dakle ovo više nije pitanje nego konstatacija političkoj grupaciji Pučana. Vrlo je važno biti dio te velike grupacije. Europska pučka stranka, kao što znate, je najveća politička grupacija trenutno u Europskom parlamentu i mi ćemo, nadam se, izabrati našeg predsjednika komisije, budući da po novome, nakon Lisabonskog sporazuma, predsjednika komisije bira parlament. I mi želimo što više HDZ-ovih kandidata i HSS-ovih kako bismo doprinijeli velikom klubu Europske pučke stranke, kako bismo izabrali Jean-Claude Junckera kao predsjednika komisije, odnosno predsjednika Europske vlade. Kakva bi bila vaša suradnja s drugim hrvatskim predstavnicima u Europskom parlamentu bez obzira na pripadnost političkoj grupaciji? Vrlo otvoreno, ne postoji institucionalizirana suradnja, međutim mi surađujemo kad su teme od interesa za Hrvatsku, ali nije predviđeno tako funkcioniranje delegacija, ne djeluje se po nacionalnim delegacijama nego po pripadnosti političkim grupacijama, ali kad su bili interesi Hrvatske uvijek smo se nastavili pa bar i na hodniku ili u avionu dogovoriti. Gospođo Šuica, što po vašem mišljenju treba učiniti kako bi se povećala izlaznost na izbore? Pa evo upravo objašnjavati putem vas, medija i mi koji smo izabrani, koji se bavimo tim pitanjima, trebamo ljudima približavati europske teme, jer europske teme su hrvatske teme. Mi cijelo vrijeme razgovaramo kao da nismo članica. Mi smo članica, puno prema i svaka europska tema je ujedno i hrvatska tema i Europski parlament je i hrvatski. To je ono što naši građani još nisu se identificirali, jer je prekratko vrijeme, ali ja sam uvjerena da ćemo to napraviti. Mislim da i vlada na neki način stvara dojam euroskepticizma, premda je to možda vam djeluje konstatacija netočna. Međutim, upravo vlada širi euroskepticizam jer ne povlači sredstva iz fondova, stvara dojam da smo više novaca uplatili, ne dojam, nego istina je to, stvara dakle više novaca uplatili nego što smo povukli i kod građana se stječe dojam da Europa nam smeta, a u stvari Europa je jedna ogromna šansa i izazov. 50 sekundi do kraja vašega predstavljanja, poruka biračima i završno obraćanje. Pa pozivam sve hrvatske građanke i građane da izađu na izbore 25. svibnja. Vrlo je važno dati svoj glas. Dugo smo godina čeznuli za demokracijom i za mogućnošću izbora i danas je velika šansa, 25 lista. Mi mislimo da je naša lista najbolja, koalicijska lista. Tamo se može pronaći svaki hrvatski građanin. Najvažnije od svega, na prvih 6 mjesta su 4 žene, što nema niti jedna stranka i zato očekujem da će hrvatski građani tući vrednovati i glasovati za listu broj 6. Hvala lijepa gospođo Šuica. U prethodnih 10 minuta predstavili smo Hrvatsku demokršćansku stranku. EU izbori 2014.